Zola, evo, dobroveče i tebi. Hajde prvo da prokomentarišeš šta si želeo i da mi prokomentarišeš onda ovo što si video. Ne bi to komentarišu sad izmijenio. Hajde, molim te, ja sam ti obećala i želim da kažeš šta si imao. A sad bi više vezano za ovo. Naravno, nadovezat ćeš se odmah. A ništa, reću sam situaciju kad je bio izabran zadatak veličanstveni i pakleni. Dobro. Kad se desila situacija u pubu, Janjuš je sjedio tamo kod Miće, preko puta Mićine fotelje. Ja sam provalio da se njih dvoje gledaju, realno. Aleksandra i Janjuš. Jesam, ne loži majke. Ja sam u toj situaciji rekao, imam osjećaj, kad je izabran zadatak, kad je Aleksandra sjedila pored tebe. Ja sam rekao, imam osjećaj, rekao da se ovdje oživljavaju neke nove ljubavi. Ja sam rekao, majke moje... Dobro, ne kažeš šta je primetio ili šta misliš. Ne loži majke, ne loži. Kad sam rekao, imam osjećaj da se ovdje oživljavaju neke nove ljubav, možda se neko sjeća od vas kad smo bili mi u grupi. Sjećaš se kad sam rekao? Sjećaš se kad sam rekao to? Ja sam... Nije majke pa... Ako neko poznaje Janjuša i Aleksandru, poznaje Zola i njihov odnos. Ne, samo da kažem, evo ja kažem iskreno da su se gledali. I kad sam ja rekao, imam osjećaj da se ovdje oživljavaju neke nove ljubav, to sam rekao naravno iz prnje. To sam rekao naravno iz prnja, aludirajući na njih dvoje. Njih dvoje su se nasmijali, ja sam izašao i to je to bilo. Šta je ti rekao iz prnje, šta ne razumijem? Ne, njih dvoje su se gledali. Ti kažeš, ja sam rekao iz prnje. Da, i onda sam ja rekao iz prnje, rekao imam osjećaj da se ovdje oživljavaju neke nove ljubavi. Da, i onda su u tom momentu se njih dvoje pogledali i nasmijali. Pa zato što se odnosno nizio, zato nije na mene i nekoga. Ali nisam ja to rekao... Pa znaš na koga ti misliš? Ja to nisam rekao zato što mi je palo na pamet. Mićo, Aleks ne gleda dalje od Dena, barem mi to nismo videli. Zola namjerno rekao to da bacio rovnonosno nego zato znam da to... Ja kažem da ja to nisam... Miću, ja to nisam... Jasno ko da... Kaže Miki, ali je Zola postao ozbiljan reality igrač. Ja ne osparavam da se Aleks sviđa Dejan... Samo malo. Ja ne osparavam da se Aleks sviđa Dejan i mi svi vidimo i promjenu na njenom ponašanju i to sve. Ali ovo što je Janjuš rekao, da se ne gledaju nikad i to da se ne pogledaju, samo sam htio reći da to za mene nije... Zola, što Miki kaže? Dobro je, starite. Što Miki dođe i kaže, au, ali je Zola postao ozbiljan reality igrač, kao namjerno pričaš neke stvari da poremetiš odnos. Ti misliš da je ovo fruca ili dosim? Ali, samo da kažem, Ivana, ovo sad što sam rekao za pubi, to kad je bio zadatak, majkem ne sprdam se. Dobro, okej, ti imaš pravo da... Ne, ja ne pričam šta mislim. Da kažeš šta si primetio. Mićo, jel ti razumiješ? Ja to nisam rekao zato što sam ja to sanio. Elako, mi smo ušli tamo, pa elako. Mi smo tamo ušli, Ivana, mi smo tamo ušli. Čim smo sjeli, Zola ovako došli... Januš Lepola, odmah da. Januš leži na krevetu, ja sjedim na fotelji, sam da sjedim pored mene, izvala ovako meni kao, ovdje se neke kao stavimo, znači odlično ložno. Ne, isto momenta čini smo ušli. Ja se Zola zaigrao reality i bacanje na ovo. Isto kao što je Ša ložio ovdje cijelo vrijeme, pa ga upravali, pa sad ne govore, uprava ta priča. Ko ne govori? Ko? Ti od Marka. Ko? Izvali, Miki. Kakve to veze ima s tim? Zola jeste da se voli da se šali. Da, ali Zola jeste zavoleo Osmakčića iskreno. Čekaj, nisam ja pričao. Čekaj, Miki, da pređemo. Ja trebam pričati o tom. Hoću da čujem još nekog. Ne prvi daću ti reći. Ivana, ovo što sam ja rekao za taj prethodni klip, ovo sam... Dobro. Ne loži majke moje. A što se smiješ tako? Bose mi moje, evo bose. Ako ja sad ovo ložim, znači da sam najveći ološ na svijetu. Hoću da kažem da Dejan ima pravo čovjek da ponekad izubomoriše. Što? Ima pravo. Hvala Bogu, Aleksandra nije ovdje. Kad dođe, nemojte joj spominjati šta je Zola rekao. Neću ni ja sramota me da pričam o ovim glupostima. Ali druži vidi. Ološ si, iako si nešto vidio pa preneo ovdje za crnim stolom. Nis mora ni govoriti. Ima pravo da kažem, zato što Janjuš što za mene ustane i kaže. Zola! Praviš problem, ljudi. Zola ne vidi dobro od štikle. Janjuše, zašto Zola ima potrebu da baca rovci? Dobro, stanite! On dobaci tako, on dobaci. Ali druže, ona nije... Nikad nije pogledala u tom smislu da nešto... Sve, ali od kako je Dejanom nije se pogledala. Ma ko je to rekao? Pa kažem ja tebi. Nikad u životu nije pogledala da me nešto gleda neki moj. U pubu kad je bila. A sve što znaš, šta je bilo? U pubu kad je bilo. Normal, to je bilo. Jesam ja rekao, imam osjećaj da se ovdje življavaju neke ljubav nove. Ma ne vidi dalje od Dejan. Jeste se vas dvoje pogledali par puta? Dobro, okej, hvala ti. Ja sam gledala na mene njega, ali ja nisam njega. Okej, hvala. niti bilo šta. Bilo ovdje 100 ljudi, neko bi rekao. Zato to se vidi da ti ne vidiš kao uze da imaš... Okej, važi, evo. Evo, ja sam izmislio. Evo, ja sam se zakleo. Evo, Dejan hoće reći da sam se ja zakleo u svoju majku. Evo, ja mogu da podvrdim sa Miljanom da si se kleo u mamu, prelazio preko svega, do sad bi ti se prevrnulo 100 puta. Ako već govoriš što na mene navodiš, da ja tvoju kletvu kao ne verujem. Da, pa rekao sam da ne verujem. Kureš u svoju mamu za sve i sve, pa si se pomirio sa Miljanom, pa za pare, pa za sve. Pa si se pomirio. A sad meni stavlja kao... Pa ja se sad ne bi smio zakleti za to. Sad se ne bi smio. Ona jest, ja ne. Ja vrlo dobro znam kad se za šta nešto zakurim. Ne, okej, imaš pravo. Pa ne vjerujem, ne vjerujem. Pa ne vjerujem. Dobro, okej. Pa ne vjerujem ti ni u kletu, ni u ništa što kažem. Može, moraš da pogledaš, ali poslije tvoje. Ne, prije tog. Pa zbog tog sam i rekao to. Što sam rekao? A nije, naravno da nije. Čekaj, misliš da izmišljam? Jel ne vjeruješ? Izmisliš da izmišljam? Ona i previše gleda nekako. Okej, ljudi, ovako, zamolit ću za tišinu. Zola, sada, stani Mićo, pa ustala sam pričom. Čoveče, bože. Ne znam šta vam je, ljudi, šta? Ako sam ja izmislio, ja sam budala najveća. Ne, okej. Ljudi, mogu da kažu, vidi. Aaaaaa! Okej, vidi opet. Ali voditeljka ti kaže. Okej, ovako, Zola, sada dok si ti, Mićo, okej. Dok si ti to izlagao, neću da kažem ko svi govore, vidi, Zola se bori za opstanak jer je bez Miljane pa izmišlja sad neke stvari. Moguće. Jer stvarno, od kako su zajedno, ja volim naravno da čujem, možda si i to primetio, ali niko do sad nije mogao da primeti da Aleksandra, okej, normalno ti izljubomoričeš nekad, čisto preventivno, ali da je ona negde pogledala, to stvarno ja bi bila skod da slažem. Evo mi preko puta nje sedimo, devojka okrenuta ka njemu i ovo kad je on ljubomorisa. Ja stvarno nju nikad niti gledam, niti bilo šta gdje ona gleda, niti me to interesuje. Ja sam pričam o toj situaciji. Dobro, okej. Ja možem i kažem ovdje do nju. Ja vidio to, nešto ko ništa. To su optužba bez ikakvih dokaza. Evo ja kažem, ali gleda mene, šta je problem? Šta je problem? Ako sam ja izmislio, ako se ja igram rijal, to ide mene na obraz. No, ima pravo ona, hoće da priča šta hoće. Ako se molim u majku i lažem, ali ako sam se ikad kleo i lago u majku, to ide mene na obraz. Ja vrlo dobro znam zašta sam se kleo i da li sam to ispunio ili nisam. Dobro, okej. Da, ali ja to nisam rekao. Ajde ovako, Zola. Za Aleks, Zoli, nego njegov odnom sad da daj komentarišite. Pitala me Ivana, ja to nemni prokomentarišite. Ona kaže ponovno. Ako si, mene je zanimalo šta ćeš reći. I ti imaš pravo da kažeš šta god hoćeš. Zato što mi ona rekla da... Neka sude ko kako hoće. Zola, prokomentariši mi ovaj posljednji klip gde...